Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Jutros je započela 9. sjednica Županijske skupštine. Naš Dalibor Vuleta u telefonskom javljanju donosi detalje o dosadašnjim temama i raspravama. Što se dnevnog reda 9. sjednice Županijske skupštine tiče, za nas su tek dvije određene točke, aktualni sat i kadrovska pitanja. Iako je bila jedna od tema, na aktualnom satu nije se toliko polemiziralo o školi Rušici koliko se možda očekivalo. U kadrovskim pitanjima vršitelj dužnosti ravnatelja javne ustanove za gospodarenje zaštićenim prirodnim vrijednostima Mario Pavičić razriješen je te dužnosti, a na nju je imenovan Josip Bodružić Đakić. Suzana Bilić-Varzić imenovana je VD ravnateljicom spomen galerije Ivan Meštrović u Vrpolju. U tijeku je rasprava o izvršenju proračuna za prvih 6 mjeseci, više od svemu dakako u SB Info i Njemu. Škola u Rušici nije prazna već 8 dana, no to ne znači ni da je puna, budući pohađa tek 40-ak od predviđenih 500 učenika. I dok se mogu čuti različita tumačenja zbog čega je to tako, pročelnik Županijskog upravnog odjela za obrazovanje, šport i kulturu ističe kako takva škola, i to baš u Rušici, ima smisla. Naime, u prvotnim planovima i elaboratu bilo je naznačeno kako bi u školu u Rušici išli učenici od 1. do 4. razreda s područja same Rušice, te Klisa i dijela Gornje Vrbe, i od 5. do 8. razreda čitavog upisanog područja koji podrazumijeva Rušicu, Gornju Bebrinu i Donju Bebrinu, Klakar, Kliste, Donju i dio Gornje Vrbe. To znači da se ne bi vozila djeca u Brod iz Bebrine, iz Klakara, Donje Bebrine i iz Rušice u školu Vladimir Nazor u Slavonskom Brodu, nego bi pohađali školu u Rušici. To znači da bi u nekoj, sada u prvoj fazi, vjerojatno tu bilo negdje oko 400 djece, ali u razvojnom smislu, znači sigurno da će, s obzirom kako se Rušica razvija, kako se Klis razvija i onaj dio tamo, da će za 1-3 godine ukazati se potreba u istinu za stvarnim prostorima i za onim suvremenim prostorima kako je škola napravljena. Vodostaj rijeke Save u prijepodnevnim satima iznosio je 766 cm, dovoljno da Hrvatske vode proglase redovite mjere obrane od poplave. Takve mjere proglašavaju se kada vodostaj dosegne granicu od 750 cm. Redovne mjere podrazumijevaju aktivnosti koje obuhvaćaju obilaske i dežurstva na svim dionicama te poduzimanje određenih mjera. Aktivno se radi i na opažanju i promatranju kritičnih mjesta kako bi se na vrijeme moglo reagirati ukoliko dođe do procjeđivanja. Vodeni val koji je proteklog vikenda prošao kroz Slavonski Brod nije izazvao nikakve probleme, a ispraćen je mirnim pogledima Brođana. Ova poplava koja se desila, očito ima postavila je, mogu slobno reći, nekakve nove standarde obrano poplave. Tu se ujedno sada i pokazalo da Hrvatska u tome zaista i pokazala da je već prije misla na takav stupanj, odnosno i zaštitu mjera obrane poplave, da se kad dođe veliki vodni val, vi više nemate samo izgradnja sama nasipa, nije više rješenje kao što to u velikim gradovima urbanim, pa u Europi koji to već imaju, koji su to sve izgradili, više ne može primiti taj veliki vodni val. Upravo izgradnju tih retencija kao što je kod nas Slonsko polje, kao što je Kopačevo i na posljedku, primijetili ste da i sada već duže vrijeme ta redovna obrana poplave kod nas je prisutna. Kad je 10-ak dana, kad je od Kobaša proglašeno sve došlo u Brod. Polako se bliži kraj teniske sezone. Prema običaju, tenis klub Brod pred kraj rujna održava svoj pojedinačni klubski turnir. Ove godine nastupilo 70 igrača i igračica koji su članovi kluba u 5 dobnih kategorija. Premda je vrijeme kroz 2 dana natjecanja bilo vrlo nestabilno te su se izmjenjivali kiša i sunce, turnir je ipak na kraju završen u planiranom vremenu. Kod žena je naslov pripao Sanji Gačić, koja je u finalu s 8-2 svladala Mariju Kraljev. Kod igrača do 35 godina vrlo uvjerljiv bio je Ivan Škrinjar, kao i Pejo Matković u kategoriji igrača preko 35 godina starosti. Branko Plivelić bio je najbolji kod igrača preko 45 godina, dok je u najstarijoj kategoriji, onoj preko 55 godina, slavio Zvonimir Grško.
a evo vreme nas ove cijele godine, vreme nas nije služilo, ali smo ipak sve uspjeli i tako se nadamo da ćemo ovaj turnir uspjeti. Ova godina nam je bila bogata, godina što se tiče rezultata, što se seniori su nam bili prvi u trećoj Hrvatskoj ligi, veterani su nam prvi u prvoj veteranskoj ligi, to smo isto, znači sve županijska liga završena uspješno, imali smo turnire za djecu 12, 14, 16 godina, tako da možemo biti jako zadovoljni sa ovom godinom, uspješnom stvarnom godinom. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme. Na večer i u noći s jugozapada nastupit će postupno na oblačenje. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka od 16 do 21 Celzijev stupanj. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala za pozornost, lijep pozdrav!